I neka živi Lokva, naziv je projekta koji se provodi u jezerima. Organizirala ga je udruga Argonauta iz Murtera, a u njemu sudjeluju učenici Murterske i Tišnjanske osnovne škole. Cilj projekta je zaštita i povećanje bioraznolikosti jezerske Lokve, koja mještane godinama opskrbljuje vodom. Tijekom zimskih mjeseci klizalište, na jesen i proljeće jezero, a ljeti livada. Jedina močvara na otoku nikada ne miruje. Kao ni njezini istraživači. Grade se kućice za ptice i hoteli za kukce. Kukci ću dolaziti i moći ću se odmarati, tu ću moći živjeti. Briga o životinskom i biljnom svijetu Lokve njihov je prioritet. Kroz igru i kreativne radionice važne lekcije su svladane. Da očuvamo Lokvu, da ne propadnu ove vrste i tako, da se ne zagađuje. A prilikom nedavne gradnje kuće i izljevanjem bočate vode uništen je dio ove zelene oaze, govori partner na projektu. Dosta biljnog prostora, recimo evo i naši jablanovi su otišli, danas vidio sam da su se na par mjesta počeli obnavljati, i dio ovih naših murvi. Upravo propadanju močvare žele stati na kraj. Zanimljivosti o Lokvi stavili su na papir. Želja je da se pronađe u društvu zaštićenih močvara Ramsarske konvencije. Na otoku Murteru se nalazi 19,5% ukupne bioraznolikosti u Hrvatskoj. Brojne endemske vrste koje žive na Lokvi, kao što je orhideja mrežasti vranjak. Zbog čega ovo područje još više dobiva na važnosti. Nastavljaju školarci obnavljati prirodu, a naučeno prenose dalje. Pronaći će se tu klupe i nastavne jedinice za posjet budućih učenika, a mladi istraživači svima poručuju. I neka živi Lokva!